Dobroveče, najljepša hvala. Veliko mi je zadovoljstvo biti opet ovdje nakon dosta godina. Mislim da je 2014. bilo zadnji put. Ovaj program što ste sad čuli, to je dio mog predzadnjeg CD-a. Predzadnje snimke. A zadnja koju sam prošle godine, koja je izdata u stvari prije možda pola godine, zadnji CD je posvećen melankoliji. E sad, ono što mene najviše zaintrigiralo po pitanju te melankolije i bliskog rođaka ili nostalgije je kako u mnogim narodima i narodnostima postoji određen ponos, čak nekakva posesivnost po pitanju te teme. Recimo, riječ saudađ, koju smo neko već čuli na koncertu Yamandu Koste dosta puta. Portugalska riječ potiče u stvari iz Brazila. I svaki Brazilac će reći saudađ. Niko ne može osjetiti taj pravi saudađ, tu bol koju mi osjećamo i tu nostalgiju. Samo pravi Brazilac istinski može zaista razumjeti tu riječ. Ok. Ali onda recimo postoji na sjeveru Španjolske, u Galiciji, riječ morinja. I svaki galjego će reći, samo mi možemo osjetiti pravu istinsku bol koju nam morinja donosi. Niko drugi na svijetu ne može. I onda se počeo malo istraživati i našli se recimo u Velsu, pa čak u Skandinaviji, u Južnoj Americi. A kod nas, recimo u bivšoj Jugi, bi znali mi reći, makar je većinom to u Bosni, ali bi reći, znali reći da sevdah, niko zaista ne može sevdah razumjeti koliko ga mi zaista istinski možemo razumjeti. Istina ili nije istina? Mislim da ove sve te riječi, i sevdah, i saudađ, i morinja, i hirajev, i mnoge te riječi koje sam našao u istraživanju, su po prilici veoma slične, ako ne iste, samo je možda ne znam, neki balans između nostalgije i melankolije malo pomjeren, ali to je u principu ista stvar, ali zanimljivo kako smo svi ponosni i posesivni što se tiče te riječi. E, sad sam izabrao za večeras samo jednu skladbu s tog mog zadnjeg CD-a i to skladbu Dušana Bogdanovića, veoma inspiriranu sevdahom. Dušan je komponirao 90-ih godina ne zbog rata, nego zbog teške obiteljske situacije ili tužnog vremena u tom njegovom životu. I kompozicija se zove Lament, žalopojka. I u potpunosti je inspirirana i tim balkanskim izričajem i sevdahom. Makar je moderna skladba, traje nekih 10 minuta, rijetko se svira. I Dušan mi je rekao da je to njemu njegova najdraža skladba, što je mene isto zaintrigiralo. Pošto je jako zadovoljan s njom. Eto, Lament Dušana Bogdanovića. Thank you.
Najljepša hvala i evo za kraj, nisam znao kad sam slagao program za večerašnji koncert da će Uroš Jačević isto svirati balkanske minijature, a palo mi na pamet da ih opet osviram ovdje nakon dobrih 15 godina, ako ne i više. Ovo je kao najveći hit Dušana Bogdanovića, ovo prethodno je njegovo bila najdraža stvar, a balkanske minijature baš mu nisu drage, ali tako to biva obično s kompozitorima, da najveći hitovi nikada nisu planirani. Čuli ste ih ranije, 6 kratkih stavaka, svaki je inspiriran Balkanom, vedriji su od lamenta, makar ima još jedan lament, drugi stav je, isto se zove lament žalopojka. Nisam ih dugo svirao zaista, ali evo mislio sam priliku obnoviti minijature za ovaj festival. Thank you.
najljepša, eto, iznenađenje je bilo da je i Uroš Jačević svirao balkanske minijature i ja sam svirao balkanske minijature i sad sam priredio još, pa još recimo dva iznenađenja. Prvo je da mi je Uroš Jačević rođak, a drugo je da će on sad izaći na binu i svirat ćemo zajedno u duetu. Uroš, to... Ples, Manuel de Falla, ples iz Kratkog života.